predsjedateljici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine na dolasku i njenom prvom službenom posjetu van Bosne i Hercegovine u novoj ulozi. Čestitam joj na izboru i izrazito mi je drago da se Vijeće ministara u Bosni i Hercegovini ovaj puta nakon općih izbora održanih u listopadu prošle godine formiralo zaista brzo i učinkovito i želim joj puno uspjeha u radu, u reformskom procesu, funkcionalnosti Bosne i Hercegovine i isto tako napretku na europskom putu. Prije nego što krenemo na teme koje su danas bile predmetom našeg razgovora, bit će i kasnije tijekom radnog ručka, htio bih samo kazati da sam upravo razgovarao sa primorsko-goranskim županom, Vlatkom Komadinom, vezanom za ovaj potres, koji se dogodio na Krku, na Kvarneru. Prema informacijama koje on u ovom trenutku ima, prema informacijama potpredsjednika Vlade i ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića, za sada nema nekih dojava o ozbiljnim štetama ili bilo kakvim drugim posljedicama, ali u svakom slučaju bit ćemo u kontaktu i na raspolaganju smo za svaku potporu ukoliko to bude potrebno. Da će se po uzoru na središnja tijela vlasti isto tako ubrzo formirati i vlada na razini Federacije Bosne i Hercegovine. Hrvatska je također spremna u kontekstu šire energetske krize pomoći Bosni i Hercegovini u pogledu opskrbe plinom. Naš je cilj da se u zajedničkom dogovoru nastave razgovori za projekt južne interkonekcije, dakle plinifikacija, dalje od Dugopolja dok je u Hrvatskoj trenutno postoji plinovod prema Zagvozdu, Imotskom i Posušju, a na vlastima Bosne i Hercegovine da stvore i pravne pretpostavke za realizaciju tog projekta kako bismo činjenicu da će Hrvatska povećati kapacitete svog LNG terminala na Krku sa 2,9 milijardi kubika na 6,1 milijardu kubika, što je naravno puno više nego što su potrebe Hrvatske, tu govorim i o kućanstvu, i o gospodarstvu i industriji, mogla staviti u funkciju nama susjednim zemljama, nama je posebno stalo i interesa nam je da jedna od tih susjednih zemalja koja će imati koristi od našega LNG terminala bude i Bosna i Hercegovina. Gdje ćemo nastojati da svi aspekti suradnje od energetike preko farmaceutske industrije, prehrambene industrije, svih mogućih resora i sektora budu unaprijeđeni u razdoblju koje je pred nama. Želimo isto tako intenzivirati suradnju u pogledu prometa. Znamo da smo otvorili most Svilaj, koridor 5C, Hrvatska će do sredine 2024. dovršiti preostalih 5 km između Belog Manastira i mađarske granice i Vardarde, a očekujemo da se taj koridor koji spaja Budimpeštu, Osijek, Sarajevo i Ploče nastavi graditi i na teritoriju Bosne i Hercegovine i time još tješnije poveže naše dvije zemlje. Mi želimo također da naša suradnja u pogledu kontrole nezakonitih migracija bude unaprijeđena. Ponovit ću još jednom vrlo jasan, principijelan i čvrst stav Hrvatske, a to osobito govorim u svijetu zaključaka Europskog vijeća od prošlog tjedna, gdje je otvorena mogućnost podrške financiranju i fizičkih barijera na granicama Europske unije, na granicama šengenskog prostora. Politički je stav hrvatske vlade da mi niti želimo, niti ćemo graditi fizičke barijere na granici između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I to je naše čvrsto opredjeljenje, jer smatramo da umjesto gradnje takvih fizičkih prepreka, koje bi nužno utjecale i odvraćale dinamiku odnosa između naših ljudi, naših naroda, mi želimo unaprijediti suradnju između policija, ministarstva unutarnjih poslova, unaprijediti sve druge tehničke i tehnološke aspekte nadzora granice, sprječavanja nezakonitih migracija, a intenzivnu i tijesnu suradnju nadležnih tijela. I na taj način poslati poruku otvorenosti, poruku suradnje, istodobno sprječavanja
nezakonitih migracija, ali s našeg aspekta prije svega na ovim daljim vanjskim granicama EU, a to sigurno je granica između Hrvatske i Bosne i Hercegovine.